Svima pozdrav ovdje iz Frankfurta, s frankfurtskog aerodroma. Evo čekam presjedanje za Lyon, znači let za Lyon se čeka. Imam još negdje malo manje od sat vremena, zapravo negdje 50 minuta, pa da snimim video na temu koga će umjetna inteligencija zamijeniti. Dakle, zadnji put sam govorio kako nastavnike neće, odnosno učitelje neće u onome esencijalno nužnom dijelu, a to je ljudski odnos, to je jednostavno nemoguće. Po definiciji ne može zamijeniti čovjeka u ljudskom odnosu, ali možeš napraviti nekakvu zamjenu koja će pomagati ljudima, ne znam, u staračkim domovima i slično, za neke, ono, da dobiješ privid da razgovaraš s osobom, ok, ali zapravo najvrijednije obrazovanje će dalje imati komponentu čovjeka. Jer inherentno odnosu učitelj-učenik i uopće ljudima je potreba da budu s drugim ljudima, tako da to se ne može promijeniti nikako. E sad, koga će zamijeniti umjetna inteligencija? Pa puno toga će zamijeniti, dakle puno poslova će nestati, odnosno će se transformirati, odnosno puno poslova koje ljudi danas rade će nestati ili će ih preuzeti umjetna inteligencija, a stvorit će se novi poslovi, da tako kažem. Pa recimo aerodrom je dobar primjer, tu ima jako puno prostora za automatizaciju u tom smislu, gdje umjetna inteligencija mijenja ljude u raznim stvarima, ali baš malo sam sjediti na aerodromu pa će vam pas puno toga na pamet šta bi se moglo automatizirati. E sad, ono što ću ja tu uzeti kao primjer su programeri. Dakle, dosta se priča, zapravo možda najviše se spominju upravo programerski poslovi kao nešto što će biti zamijenjeno. I ja se slažem, ne samo da će neće biti zamijenjeno u smislu da će umjetna inteligencija kompletno eliminirati programere kako ih mi doživljamo, a prvo je bitno definirati što programer je zapravo, što bi bilo programiranje, što ti ljudi zapravo rade. I postoje razlika između programiranja i kodiranja, ali to je isto bitno za prepoznati. Tako da ja bih rekao da će puno programerskog posla u vidu kodiranja preuzeti upravo umjetna inteligencija. I to će naravno imati velik utjecaj na obrazovanje koje će, ako želi biti relevantno i ajmo reći zanimljivo ljudima, jednostavno morati se prilagoditi toj stvarnosti. Dakle, kroz sljedećih, ne znam, par godina, 2, 3, 5, sad koliko god, ali vrlo brzo će to biti, jel? Dakle, programeri više sigurno neće tipkati kod koji je u pravilu repetitivan u svim aplikacijama. Dakle, kad pogledate malo sa visoka, da tako kažem, sve aplikacije rade manje više istu stvar. Evo, uzmite aplikaciju za trčanje, sve rade isto. Aplikaciju za bilo kakvu interakciju s, ne znam, računalom, za izradu videa, tako dalje. Dakle, sve rade istu stvar, zato što svrha tih aplikacija je ista. Dakle, samo one drugačije rade. Kako? Pa onak kak je programer zamislio neke dodatne funkcionalnosti koje ti maho može i ne treba i slično. Ali u suštini ono što mi hoćemo je stvoriti nekakav alat i neku tehnologiju koja će nama omogućiti da imamo, da postignemo nešto u ovoj stvarnosti. Pa ako ja hoću izraditi video, prije sam morao uzeti kameru, snimati i tako dalje, pa obrađivati u Premieru, danas mogu utipkati nekakav tekst i dobit ću generiran video. Znači, imate jako dobri primjera, a zamislite šta će biti za 50 godina. To je već daleka budućnost, ali za 10 godina. Dakle, možete cijele filmove izraditi samo na temelju teksta koji imate u glavi, a čak ne mora biti ni razrađen u smislu scenarija, uloga i tako dalje. Tako da, te stvari su bile besmislene i dosad, dakle, da programeri pišu nekakav repetitivni kod, a danas kada postoje alati bazirani na umjetnoj inteligenciji koji to rade, dakle, to je gore praktično nego besmisleno. Inzistirati na školovanju klasičnih programera je suludo. Dakle, to što prije se učilište i fakulteti prepoznaju i počnu mijenjati paradigmu, jer paradigma se već sama od sebe mijenja na razini svijeta, i sad je bitno to prepoznati i potrčati za tim. Dakle, jednostavno popratiti prije nego što drugi shvate šta se događa. Jer kad shvatimo šta se događa, onda će biti prekasno. Dakle, ali to ne znači da će biti manje programera, pod navodnicima programera, već će se dogoditi neka transformacija onoga što ljudi koji su danas programeri ili developeri rade. A to znači da će se ti ljudi morati drugačije obrazovati. Pa umjesto učenja programerskih alata, da tako kažem, i tipkanja u crnim prozorima sa šarenim slovima, dakle, te ljude će se trebati učiti kako interpretirati stvarnost. Između ostalog, to bi značilo korisničke zahtjeve. To je jedan od velikih, kako bi rekao, kamena spoticanja u programiranju, gdje ne interpretiramo adekvatno korisničke zahtjeve. Zatim, kako odmaknuti programera od alata prema razmišljanju algoritmima, dakle algoritamsko razmišljanje nekako, rješavanje problema, kako bolje razmišljati, kako troubleshootati i slično. Dakle, ljudi će učiti prirodne znanosti, psihologiju, geopolitiku, važnost vjerovanja, recimo informacijske znanosti, i to u veliku širinu, ali na jasan, strukturiran, interdisciplinaran način, kako bi im to moglo koristiti da bolje, imaju bolju interakciju s umjetnom inteligencijom koja će sad umjesto njih razvijati aplikacije za rješavanje nekakvih problema, ali razumijevanje stvarnosti koju programer
taj novi programer ima u glavi će biti od ključne važnosti da ta aplikacija zaista bude ono što mi želimo. I tu sad se samo kratko dotičem AI poravnanja, koji je jedan veliki problem koji se sad gura po tepih i nikoga ne može riješiti, nikoga ne zna, nismo adekvatni za to, jer ne razmišljamo o tim stvarima, ali kako poravnati, kako naše misli iz glave, želje i namjere vjerno prenijeti u umjetnoj inteligenciji. Tako to je jedan veliki izazov koji nas čeka, kojim se treba baviti. Tako da, učit će također o taktikama, strategijama, kritičkom promišljanju, metodama, metodologijama, o epistemologiji, filozofiji itd. Sve kako bi mogli razvijati aplikacije, odnosno tehnološka rješenja, koja će moći adresirati probleme buduće civilizacije. A za napredak, napredak koji možemo očekivati u sljedećih 20 godina, ja mislim da je nama sad trenutno nezamisliv. Međutim, razlog zašto ljudi to ne vide je zato što mi razmišljamo linearno, a ne eksponencijalno. To sam već govorio u nekim videima. Pa onda shvatimo što se događa tek kad je kasno. Kao ona poslovična žaba koja se skuha u vodi, koja se polako zagrijeva do ključanja. Kada neko kaže da je jako važno učiti djecu računalne tehnologije ili computer science, a to uključuje programiranje i slično, ja bih rekao da je praktički danas suprotno. Ali nisam ja jedini koji to kaže, nego dok sam pripremao ovaj video, to isto je rekao predsjednik Nvidia ili vlasnik Nvidia upravo tim riječima. Znači, to što sam ja napisao, on je to rekao, ne zato što sam ja sad posebno pametan ili on, jednostavno to je jasno. Svakome ko hoće pogledati, to je jasno. Jel? Dakle, učiti ljude danas za buduće vrijeme, korištenju alata nekakvih, a u digitalnom smislu koja umjetna inteligencija već ima nekako integriran u sebi i bit će sve bolja i bolja, ja mislim da je to besmisleno. Tako da praktički treba biti suprotno. Da uopće više ne trebamo djecu učiti računalne znanosti, da tako kažem. Pitanje sad zašto? Pa zato što će uskoro umjetna inteligencija omogućiti da nitko ne treba znati Python ili C++, Java ili slične programske jezike da bi mogao rješavati aktualne probleme današnjice. Dakle, od korisnika poput malih tvrtki do zaista velikih egzistencijalnih pitanja modernog svijeta poput lijekova za zarazne bolesti, pandemije itd. Dakle, mi razvijamo umjetnu inteligenciju i sad tek možemo to napraviti, takvu tehnologiju koja će omogućiti da nitko ne treba znati programirati. Znači, da ne moram znati uopće jednu liniju koda. Ja mogu posvjedočiti svog iskustva, dakle, recimo TIA portal od Siemensa, znači Siemensov nekakav alat za programiranje PLC-a, dakle ja nisam znao ni jednu liniju koda napisati nikakog, u nijednom smislu, ne znam ni šta su baze, ni šta su matrice nekakve ili šta god tiče se programskog koda, ja to nisam znao uopće, ali sam mogao napraviti rješenja koja upravljaju strojevima, koji režu kamen i tako dalje, upravljaju vršnom snagom tih strojeva, znači ono tehnološka rješenja koja su zaista rješavala realni problem, bez jedne linije koda. Zašto? Zato što alat TIA portal je po meni bio najbolji alat koji sam vidio u tom smislu, gdje on meni omogućava funkcijske blokove nekakve koji rade nešto. I onda ja u svojoj glavi smislim rješenja za koje mi trebaju te funkcionalnosti i te karakteristike tog rješenja. Dakle, ja sam se bavio funkcionalnostima i karakteristikama i uspio sam sve riješiti. Bilo možda neke stvari koje nisam mogao jer nisam znao jer su bile vrlo specifične, ali to su stvari koje se uče. Ali danas kad imam umjetnu inteligenciju, to će sam biti još bolje. Znači, taj TIA portal od Siemensa, sad kad bi dobio komponentu umjetne inteligencije, pa to je bio premoćan alat. Tako da, neće biti potrebno znati programirati. Evo primjer servisa Wix koji se sjećam prije 2010. kad sam razgovarao s jednim programerom, a Wix vam je servis na koji vi odete i upišete hoćete web stranicu o tom i tom i on vam generira web stranicu i automatski se sve poveže i imate svoju web stranicu. I to sam ja napravio sa kanalom vinoljubac.com, tako se zvala moja stranica o vinu. Ja sam došao tamo, opisao šta hoću, puf, on me generira cijelu web stranicu, imaš sučelje u kojem ti samo uploadaš sadržaj koji hoćeš. Znači, toliko jednostavno. Ja sjećam kad mi je taj programer rekao da na moju, kad sam prvi put čuo za taj Wix, ja sam rekao, ovo je budućnost, ovo je odlično, ovo će biti sad, ono, zaradit će puno novaca ti ljudi koji su to izmislili. Kažu, ne, to nema, to je glupost, ljudi nikad neće, obični korisnik nikad neće moći programirati sebi web stranicu, to je nemoguće. Znači, kad neko kaže da je nešto nemoguće, već vam jasno da je to pogrešno. Znači, nema toga što je nemoguće. Dakle, osim ako kršiš zakonitosti koje ravnaju stvarnosti, ali sve što ljudi zamisle, to je praktički moguće. I uglavnom, danas Wix košta, ne znam, 9 milijardi dolara, ono, market cap imaju, ono, tržišnu vrijednost, ta tvrtka. Dakle, bez problema da svaka budala praktički može napraviti web stranicu i publishat je javno bez da zna o DNS-u, o bazama, mrežama, virtualizaciji, autentikaciji, certifikatima itd. Znači, ništa od tog ne treba znati. Samo trebaš reći, želim web stranicu o tome i želim da priča sa svime. Želim web dućan, može klikni, puf, sam se dogodi. Dakle, u pozadini je neka automatizacija koja to omogućava. A umjetna inteligencija to sad diže na višu razinu za ono nekoliko redova veličine. Tako da,
sve što je moguće definirati kao jasan proces koji za rezultat ima tehnološko rješenje u skladu s karakteristikama i funkcionalnostima koje korisnik želi ili koje mi želimo i utjecajem na okruženje ljude, ako to ćemo mi definirati, bit će moguće automatizirati od inteligentnih agenata u vidu umjetne inteligencije. Dakle, to je definitivno će biti moguće. Dakle, ono što će se dogoditi je da će postati umjetna inteligencija koja će moći izraditi sva potrebna digitalna tehnološka rješenja, a i više od toga kad bude imala direktnu vezu sa stvarnošću kroz robotske sustave itd. Naprimjer, aplikacije, baza podataka, komunikacijske sustave, dakle to kad govorimo o digitalnim rješenjima. Dakle, moći će izraditi sva ta digitalna rješenja, a sve to kako bi omogućila ljudima koji se bave otkrivanjem stvarnosti da to rade bolje. Pa to bi ovi ljudi koji otkrivaju stvarnost bi bili neki domenski stručnjaci koji se bave istraživanjem fizike, kemije, biologije itd. Znači, zadovoljavamo znatiželju. Dakle, praktički za znatiželjne ljude. Znači, za sve koji su znatiželjni, umjetna inteligencija je sad, tek im sad omogućava da budu znatiželjni i učinkoviti u tome. Pa recimo tu mogu biti, ne znam, biolozi, kemičari, fizičari, marketinške agencije, učitelji, pravnici, dizajneri informacijskih sustava, arhitekti, inženjeri, razni drugi dizajneri itd. itd. To će biti doslovno priča Iron Man i Jarvis, gdje vi pričate sa nekim sustavom umjetne inteligencije i on praktički radi što god vama padne na pamet. Doslovno reći, ok, molim te, izradi mi sad ovaj metalni element koji sam ja zamislio, koji izgleda tako, tako i tako, i donesi mi ga da dođe tu. I umjetna inteligencija to sve obradi, vama pokaže jel to, ode pošalju u proizvodnju, tamo neki tokarski strojevi, CNC, glodalice to naprave, vama dođe dostavom doma. Znači, ne, ovo je sad inferiorni opis onoga što će biti, ali otprilike da znate o čem se radi. Čujem dosta puta kako ChatGPT nije dobar za programiranje i neke druge sistemaške i programerske stvari, ali ja mislim da to jednim dijelom jer ga ljudi ne znaju koristiti. Evo, neki ga možda znaju bolje od mene koristiti, ali ja evo, stvarno kad pogledam šta taj alat može, ja sam iznenađen. A sad u najavi su alati koji su 100 puta moćni ili čak i 10,000 puta moćni, za nekoliko redova veličine moćni. Jel? Sa šta to znači moćni i tak dalje? Pa ne znam, sad nije točno šta misle ti ljudi kad to kaže, ali evo, najnovije stvari koje sam čuo jučer praktički, upravo to najavljuju. Dakle, pitanje šta nas već čeka. Znači, ili ga ljudi ne znaju baš koristiti, odnosno ne znaju mu zadati okvir u kojem bi uopće mogli očekivati koristan odgovor. To je kao pitanje kad neko ono, u onom vodiču za autostopere kroz galaksiju gdje kaže, odnosno pitaju tog nekog velikog kompjuter, taj neki veliki kompjuter, Deep Thought se zove, kaže daj nam odgovor na sva pitanja moguća, na stvarnost, na život, na sve. I on nakon milijardi godina kaže 42. Pa kako pitanje, takav odgovor, jel? Znači, postavljaš glupa pitanja, dobiješ glupe odgovore, jel? Otprilike, jel? Tako da, jako bitno, i to je sad jedno posebno područje koje je meni interesantno, kako izmjeriti, pod navodnicima, vrijednost interakcije studenta sa umjetnom inteligencijom, dakle, koliko ta interakcija ima smisla. Sad to ne postoji mjera za to, ali mislim da bi to imalo smisla otkriti takvu mjeru. Odnosno, kažem, ne daj mu zadati okvir u kojem mogu očekivati suvisle odgovore. A s druge strane, ih je malo strah i ne žele prihvatiti činjenicu koja pokazuje neminovnost posljedica, odnosno benefita razvoja ovakve tehnologije. Dakle, to je neminovno da će se dogoditi i bit će puno bolje, jače i moćnije nego ovo što ja pričam. Jer ja ne mogu vidjeti budućnost kao što niko ne može vidjeti. Moja iskustva su jako dobra, gdje mi je ChatGPT u roku nekoliko sekundi dao kompletan kod i naredbe koje mi trebaju za konfigurirati nekakve uređaje kao što su Arduino, mrežni uređaje, ruteri, svičevi itd. I to je samo početak. Znači, ja ga tražim nešto, ali moram opisati točno šta želim u kojem kontekstu. Isto kao kad s čovjekom razgovarate. Ako nekom hoćete nešto objasniti, morate mu zadati nekakav okvir, neku pripremu, neki uvod i onda mu prezentirati ideju da bi on mogao shvatiti. Ne možete sam početi in medias res, kako se kaže, pa očekivati da će to svi shvatiti. Rekao sam jednom prije par godina u videu o tome što je znanost, nađete ga na YouTube, priča o ljubičastom Marinu se zove, da smo svi mi znanstvenici, a to znači da se upuštamo u aktivnosti interpretiranja ove stvarnosti u kojoj postojimo kako bi otkrili koje su karakteristike i zakonitosti koje vrijede u ovoj stvarnosti. I na temelju vjernog razumijevanja te stvarnosti, dakle to bi bilo ono znanje naše, dakle naše znanje, ajmo reći vjerna, trebalo bi biti vjerna ili što vjernija preslika onoga što stvarno zaista je, jel, u našem umu, dakle neki konstrukt u našem umu kao artefakt nekakav. Dakle, da bi na temelju tog našeg razumijevanja te stvarnosti mogli zauzdati tu stvarnost i smisliti tehnološka rješenja koja nam pomažu da napredujemo. Jel, pod navodnicima. Zašto pod navodnicima? Zato što mi smo otkrili razne tehnologije kao što su nuklearna energija i slično, jel, lijekovi, oruđa, ali mogli smo napraviti otrove, oružja i atomske bombe. Tako da to ovisi o nama, jel, kako ćemo mi
kao ljudi, a to je opet cijeli jedan drugi, ajmo reći, skoro pa paralelni sustav ili sustav oko toga koji je više vezan za moral, etiku, za vrijednosne sustave i tako dalje, o kojem zapravo malo polažemo, u kojem zapravo malo polažemo pažnju vremena, jer mislimo nekako ljudi to znaju, vraga znaju. Moj iskustvo je da ljudi uopće niti razmišljaju o tome, a kamoli da mogu suvislo nešto reći na temu vrijednosnih sudova ili ne znam, vjerovanja, u šta ljudi vjeruju, zašto vjeruju, morala, etike i tako dalje. Recimo, dokaz tome ili potvrda tog što ja govorim je da ne postoji sekularni etički sustav, jel, koji svi prihvaćamo. I zato, između ostalog, problem poravnanja umjetne inteligencije je problem za nas. Tako da, to je bitno prepoznati. I u tom smislu programiranje, jel, ovo što sam rekao, programiranje zapravo je razmišljanje i smišljanje tehnoloških rješenja, dakle programiranje bi bilo smišljanje, osmišljavanje nekakvih tehnoloških rješenja za neki realan problem ili potrebu koju imamo. Tako da za to razmišljanje u glavi, to algoritamsko razmišljanje, crtanje na papiru, algoritama i tako dalje, nije potrebno znati kodirati u programskom jeziku. Zaista nije potrebno. Ja mislim da to trebamo što prije napustiti ako hoćemo uhvatiti korak sa modernim svijetom. Dakle, to nije potrebno znanje programskog jezika. Ja sam sada u svoj primjer kao dokaz živi da to zaista nepotrebno mi je bilo znati uopće kod. Ja sam razvio rješenja koja drugi nisu mogli razviti. Mislim, sad kad kažem nisu mogli, ne svi na svijetu, nego ovi s kojima sam se ja uspoređio, nisu znali to riješiti. Ja sam riješio iako ne znam kod, a oni znaju kod. Otprilike. Tako da ovo što ljudi rade kad pišu neki kod nije programiranje, već kodiranje, koje je zapravo pokušaj zapisa našeg razumijevanja stvarnosti i smišljenog tehnološkog rješenja u nekakve instrukcije u obliku koda koji računalo može interpretirati. Naravno, unutar okvira i načina koji su mu ljudi definirali. Dakle, računalo funkcionira na način koji smo mi ljudi mu rekli i sad pokušavamo ono što mi imamo u svojoj glavi, što možemo komunicirati drugim ljudima jezikom, mi sad moramo to spustiti na nižu razinu i to nekako sa jezikom računala reći računalu da napravi. Jel? Nije baš tako jednostavno, ima više priča, ali recimo da je to tako. Jel? Mislim, u principu je, ali sad je pitanje što to znači, kako mi to računalo kažemo da on napravi, kako misliš računalo napravi. Da, računalo već je unaprijed pripremljen nekakav stroj koji radi točno na određen način i nikako drugačije i mi zato moramo što on radi tako na određen način, njemu prilagoditi naše ideje i želje točno na način koji on očekuje, nikako drugačije. On ne može nikako drugačije raditi nekako smo ga mi definirali da očekuje i da može raditi. E to moramo raditi zato što računalo nije adekvatno i zapravo je nekakav mehanički stroj, da tako kažem, ali ima elektronike, elektrike, logike, neke i tako dalje, ali on je stroj koji je inferioran čovjeku u smislu kreativnosti i koji nema uopće nikakvu želju za otkrivanjem svijeta. Dakle, nije svjestan. Isto kao što i ovi alati danas umjetne inteligencije, jel nisu svjesni, ali su daleko moćniji od ovog klasičnog, ajmo reći, računala. Iako, sad to možda nije baš za usporedbu, jer se umjetna inteligencija vrti na klasičnom računalu, ali zapravo tu mislim na generalno način na koji se aplikacije izvode, jel, sad, ili kodiraju ili rade. Dakle, mi smo morali sad tipkati kod po kod koji računalo može interpretirati, a sad samo ChatGPT-u kažeš riječima šta hoćeš, puf, on izmisli kod. A uskoro neće ni biti koda, nego će umjetna inteligencija imati svoj neki jezik, ne znam kakav, nebitno, to sam već bio spominjao, i možda će imati skroz druge instrukcije, druge logike i tako dalje, gdje će biti puno učinkovitije što mi sad ne možemo ni zamisliti. To je pitanje, jel? Tako da smo se mi ljudi morali prilagoditi računalu kako bi mu mogli komunicirati naše želje. Danas stvari idu u drugom smjeru, gdje smo računala podigli na višu razinu, gdje ona razumiju ljudski jezik i to omogućava ogromnu priliku za ljudsku kreativnost, gdje ljudi nemaju nikakve barijere poznavanja programskog jezika da bi mogli programirati pod navodnicima. Dakle, to nikada do sad nismo vidjeli. Ovo što se događa je bez presedana u ljudskoj povijesti, gdje smo na putu stvaranja inteligentnih entiteta, da tako kažem, koja u efektu gotovo kao da su svjesna. Jel? Dakle, mi s njima možemo razgovarati, pazite, to ne znači da su svjesna, jel? Ali uskoro neće biti skoro nikakva razlika. Ko će moći primijetiti jel nekakav stroj svjestan ili nije svjestan. Jel, dakle, to je sad posebno pitanje, izazov koji nas čeka. A onda još jedan izazov, puno ljudi će htjeti više živjeti u virtualnom svijetu nego stvarno. To je opet posebna priča i veliki problem potencijalno. Jel? Vidjet ćete i zašto u jednom videu ću pričati o tome. Tako da, to je bez presedana što se događa. Tako da se ne trebamo bojati umjetne inteligencije, ako je pravilno koristimo, naravno, i ako pravi ljudi donose pravila igre, jel?
ne trebamo se bojati umjetne inteligencije u tom smislu, posebno u obrazovanju, već trebamo biti sretni zapravo što će nas umjetna inteligencija osloboditi robovanja u učenju nepotrebnih stvari poput C++, Pythona i slično. Dakle, potpuno nebitno. Znači, u kontekstu naše želje upravljanja stvarnošću, zauzdavanja stvarnošću, razvijanja tehnologija, programski jezici su nama samo prepreka. Znači, oni nam smetaju. Znači, bilo bi puno lakše, kako znate da prepreka? Pa zato što bi bilo puno lakše bez njih. Da, ok, bilo bi lakše bez njih da nas stroj može razumjeti. To je jasno da je prepreka. Tako da, to je bitno. Već će ljudska kreativnost moći biti direktno komunicirana umjetnoj inteligenciji, koja će sad biti opet prilagođena da razumije naše želje, potrebe i način razmišljanja, morat će razumjeti stvarnost jako dobro, to tek moramo je nekako nafilati s time, jel, da tako kažem. Dakle, imamo još puno tu naravno posla, ali to postaje sve moćnije. Dakle, imamo priliku za promjenu paradigme, ne samo u obrazovanju, već generalno paradigme tehnološkog razvoja. Umjesto da moramo ljudski um pokoriti alatima, jezicima, programskim i tako dalje, koji nas smaraju i zatru kreativnost, otvara se mogućnost da damo priliku kreativnosti da se razvija. Dakle, to je po meni puno bolji put nego da djecu učimo, moraš znati ovo, uči na pamet ove naredbe, ovako, onako. I tek onda, kad to savlade, onda mogu biti, ajmo reći, kreativni, a do tada su već ono umorni od tog svega. Tako da za one, evo recimo samo kratko, bilo bi dobro kad bi djeca recimo u osnovnoj školi imala alat s kojim razgovaraju i kažu gle, ja bih htio to, i onda ne dobije to. I onda on mora promijeniti svoj način razmišljanja da bi on bolje shvatio stvarnost, da bolje može komunicirati s ovim strojem, sa tim umjetnom inteligencijom. Tako da vidite, znači neke više kognitivne sfere sad tek imamo priliku razvijati kod djece. Mislim, imali smo i sada, ali ovo, po meni ovo je skoro puno bolje. Za one koji misle da se ova velika transformacija neće dogoditi, za one koji misle da se ova velika transformacija neće dogoditi, mislim da su oni u zabludi. I za to je nužno da bez obzira što mislimo da se neće dogoditi, ipak ponašamo kao da će se dogoditi. Jer tako nemamo što izgubiti, možemo samo napredovati. Ako zaključimo da se neće dogoditi, a onda se dogodi, onda smo u problemu. Onda to ne može stići više. Zamislite da se zaista pojavi neka tehnologija. Na primjer, kombajn ili harvester, odnosno kombajn traktor. A mi smo najbolji u ručnoj žetvi žita. I pravimo se da ti kombajni nikad neće biti dobri kao ljudi, jer eto, neprecizni su, ne mogu vezati žito u snopove i tako dalje. Kada je to uopće bitno? Dakle, tu je sad isto razgovor šta je bitno kad govorimo o tehnološkom napretku. Je zaista bitno da ChatGPT ne može tipkat naredbe brzo kao čovjek? Potpuno nebitno. Ili da može? Nevažno je. Dakle, neke druge stvari su bitne. Jel? Dakle, to je isto važno razaznati žito od kukolja kad se fokusirate na nešto. Šta je važno, šta nije važno. Jel? Dakle, što mislite da će biti s onim društvima koja ne prihvate paradigmu prebacivanja sa školovanja kodera na školovanje programera, kakvih ja sad opisujem, kao ljudi koji imaju široko znanje, koji će principe, koji će zakonitosti stvarnosti, koji će filozofiju, povijest znanosti, dakle, koji učimo renesansne ljude da bi mogli iskoristiti potencijal tehnologije koja nam je na dohvat ruke, uskoro u svakom domu, da tako kažem, već je, ali na način na koji ja sad govorim, nismo još tamo, ali uskoro, prema najavama ovih ljudi koji gledamo iz Amazona, iz Nvidia i slično, OpenAI-a, to je praktično za 2-3 godine po njima. Evo. Pa neki za 10, ali za 10 godina. Pa vi obrazovanje ne možete promijeniti ni za 10 godina. A pogotovo ako nema volje. Evo. A to smo vidjeli u prošlosti. Koliko reformi, a na kraju nikakve stvarne koristi nema. Tako da, što mislite da će biti s onim društvima koji ne prihvate paradigmu tog prebacivanja sa kodera na programere u ovom kontekstu umjetne inteligencije. I ti koderi, ti programeri razmišljaju algoritamski, sistematski, sustavno, kreativno, taktički, strateški, metodički i tako dalje, sve ono što sam prije naveo. Vjerovati da će nam trebati ljudi koji će programirati API-e za bazu je prošlost. To je već zapravo davna prošlost. A zbog eksponencijalnog razvoja koji većina ljudi nije u stanju percipirati, zato zapravo ima tako malo vizionara koji mogu to prepoznati, jer većina ljudi razmišlja linearno ili uopće ne razmišlja o ovim stvarima. Dakle, a zbog eksponencijalnog razvoja stvari će postati samo lošije za one koji nisu spremni mijenjati se jer misle kako budućnost eto neće doći. Dakle, ovo ja vam reći nekako, ja bih rekao da je to i upozorenje i poziv na budnost svim mislećim ljudima. Tako da, evo, toliko za ovaj video sa Frankfurtskog aerodroma, jedna lijepa uspomena za mene, a nadam se da će biti vama koristan i zanimljiv. Evo, hvala na vremenu i pažnji, vidimo se sljedeći put. Pozdrav!